vlada ima instrumente, naravno to sve košta, to treba cijesti stalno, dakle da će i proizvođačima to neko na neki način, i distributerima i trgovcima, trgovce na strani, ovim prvima koji imaju, imaju naprosto fiksne troške. I će to nekako trebati dok ne, da ljepo država, vlada stav, da su to uprosti. Što se što može učiniti ako bi cijene na tržištu išle gore? Ako bi! Ja vjerujem da ne bi, zato što je, mislim, ni ovo nije bilo očekivano, toliko prognoza u ekonomiji i o jasnoći svih predviđanja. Da ste pitali nekoga prije 4 mjeseca, hoće li cijene energenata ovako rasti, rekli bi, ne znam, neće, hoće, da bi 5 do 10 mišljenja, ali to se sad događa, vjerojatno je postavljeno sa otvaranja većeg potražnje. Ćemo vidjeti, sama mogućnost ponude je, neću reći da je neograničena, ali prvi pitanje je samo kojom brzinom će doći na tržište. Jer zemlja nije odjednom doživjela nikakvu transformaciju zemlje, zemaljska kugla. Došlo je milijardu novih potrošača, onda su neke zemlje počele rasti 150% tjedno. Tog nema, dakle, ovo je povratno stanje. I na opće parametre iz 2019. do početka 2020. prema tome isti broj ljudi, ista ekonomska aktivnost, ista potražnja. Dobro, ako se to... Dakle, ovo će vjerojatno, sad sam ja prognozirao, trajati još koji mjesec, neće se početi vjerojatno. Vlada bi trebala voditi računa o tome koliko su trošarine, ali moramo znati da vlada, odnosno vlada koja vodi državu i koja naša izvršna vlast, mora s nekim novcem poslovati. Javora i treba ubirati. A nafta, duha, su idealno štiri. Ništa se to bitno nije promijenilo. Od kad sam ja bio premijer, od kad je neko treći bio premijer, 30-40. To je to. Jedino je veći svijet, više ljudi, veća potražnja, a nafta i cijene nafte na svjetskom tržištu su u stvari teške katastrofe.